Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim apostolima: Tko ljubi oca ili majku više nego mene, nije mene dostojan. Tko ljubi sina ili kćer više nego mene, nije mene dostojan. Tko ne uzme svoga križa i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Tko nađe život svoj, izgubit će ga, a tko izgubi svoj život poradi mene, naći će ga. Tko vas prima, mene prima, a tko prima mene, prima onoga koji mene posla. Tko prima proroka, jer je prorok, primit će plaću proročku. Tko prima pravednika, jer je pravednik, primit će plaću pravedničku. Tko napoji jednoga od ovih najmanjih samo čašom hladne vode, zato što je moj učenik, zaista kaže vam, neće mu propasti plaća. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, postoje mnoge obljetnice koje u svoje vrijeme imaju svoje uporište, svoje značenje, a istovremeno se tako često zna ponavljati tužna činjenica da se određene obljetnice zaboravljaju, određene zasluge pomalo minoriziraju, s vremenom gotovo nestanu. Jedna od takvih se sigurno tako često nameće i obilježavanju ovako časnih obljetnica, kao što je ova obljetnica, obilježavanje onog trenutka kada se i u ovom kraju probudila svijest i odlučnost stati na branik svoje domovine. Danas tako često imamo različite rasprave, je li nešto potrebno ili nepotrebno, je li određena situacija u današnjem pogledu korisna ili beskorisna. Zašto se takav zaključak tako često nameće? Mi ćemo za problem uvijek redovito primjećivati propust drugih, no očima vjere, promatrajući život svoj, a tek potom tuđi, možemo primijetiti niz situacija u kojima propuštamo izvući korisnu pouku, vrijednost na kojoj bi trebali učiti, na kojoj bi trebali rasti. Vrijednost obrane domovine nije omeđena samo trenutkom Domovinskog rata. Vrijednost obrane, ali i obnove domovine je jedan kontinuirani čin u kojem svaki sudionik, ovisno o trenutku kad se uključio, ima vrijednost pred kojom ima odgovornost. Razmišljajući o junačkom potezu mnogih iz ovog kraja, kao i iz mnogih dijelova naše domovine, ispričat ću vam jedan događaj kako se u trenucima okupljanja dobrovoljaca među punoljetne mladiće i djevojke, muškarce i žene, priključio jedan mladić maloljetnik. I došao je na mjesto gdje se prijavljuje, želeći obući vojnu odoru, uzeti oružje i braniti svoju domovinu, svoj dom. Potom ga je onaj službenik koji je u uredu za obranu obrađivao te podatke, raspoređivao i potom slao na obuku, iznenađen, zaustavio tog mladića govoreći: što ti radiš ovdje? Želim braniti domovinu, ali ti si maloljetnik. Nema problema, ja želim ipak braniti domovinu. A potom mu taj
Mudar čovjek kaže, sinko, ima nas u ovom trenutku dovoljno koji ćemo stati na branik domovine, a ti uči školu. Uči i napreduj u znanju. Jer znaj da se domovina i na takav način brani. I na takav način obnavlja. Jer mi koji idemo na branik, pitanje tko će preživjeti i u kakvom će se ozračju vratiti. Potrebni su nam oni koji će iza nas raditi, obnavljati i nas liječiti i ohrabrivati. Upravo ova činjenica nam može poslužiti kao poticaj po kojem obilježavanje bilo koje vrijedne obljetnice nikako ne smije biti izolirani čin. Čin određenih ljudi koji bi se u određenom trenutku možda čak pretvarao u protivštinu nekim koji nisu zbog bilo kojeg razloga sudjelovali aktivno u obrani domovine. Na taj način obljetnica nije obljetnica, nego samo nastavak rata. A ratova nam je iskreno i previše. Ono što bi vas od srca potaknulo, sve vas, dragi braćo i sestre, posebice svi vi koji ste direktno ili indirektno bili uključeni u obranu naše domovine, da obrana se zbilja čini na različite načine. Ako je u određenom trenutku trebalo negirati i svoju obitelj, i svoje prijatelje, i svoje poznanike i odlaziti u nesigurnost prve linije fronta sa pomišlju hoće li se uopće žive glave vratiti, potrebno je nastaviti obranu domovine u mnogim drugim popratnim situacijama koje su nam nužno potrebne. A to je prvenstveno obrana dobrog glasa među ljudima. Obrana narušenih odnosa među ljudima. Obnova ili obrana svih potreba u kojima će i mladi čovjek rastući moći primjećivati vrijednosti za koje se isplati žrtvovati. Upoznat sam da su često naši dobrovoljci, naši branitelji i danas uključeni u prenošenje istine o Domovinskom ratu. Ali ne trebaju nam samo sati povijesti, koliko god bile korisne, nego nam treba i današnji svjedočki stav po kojem ćemo vrijednost branitelja primjećivati u čestitosti, u radinosti, u spremnosti na žrtvu na različite načine. I danas se u domovini vodi rat protiv nepravde, protiv korupcije, protiv ovisnosti, protiv mnogih situacija u kojima su mladi i mali ljudi ugroženi i zapostavljeni. Upravo na taj način se pokazuje vrijednost po kojem Domovinski rat nikad ne prestaje, nego se samo u nove oblike prelijeva tražeći heroje koji će, podnoseći žrtvu, svjedočiti za prave vrijednosti. Jedna popratna stvar koja je bila tako lijepa u vrijeme Domovinskog rata, toga se i osobno sjećam, je i redovita molitva krunice, bilo na trgovima, bilo u kućama, bilo u crkvama. Upravo vrijednost molitve čini nas ljudima koji će puno lakše prepoznati i razlikovati dobro od zloga. Dobro prihvatiti, a zlo odbaciti. Jednako tako su mnogi suočeni sa nestašicom ili nedovoljnom opremljenošću naših branitelja znali plesti rukavice, kape, šalove ili neke druge odjevne predmete kako bi onima koji su na braniku bilo lakše, ugodnije, ali i toplije u srcu jer su osjećali da nisu sami. I danas nam treba takvih svjedoka i danas nam treba takvih heroja koji će svojim tihim, nesebičnim zalaganjem pomagati ljude u nevolji, koje mogu biti drugačije, na način primjećujući kako se možda neki mladi odaju nekim drugačijim oblicima zabave
koje, nažalost, tako često znaju dovesti do ugroženosti ili gubitka života. Obraniti domovinu, dakle, nije zaokruženi čin potpisom primirja ili razduživanja ili razvojačenja. Imamo isto tako potrebu odgovornosti da u svojim obiteljima prvenstveno čuvamo oružje ljubavi u vidu razgovora, razumijevanja, blizine članova obitelji, a ne da se čuvaju neke nepotrebne oružane zalihe, kako neki kažu, zlu ne tribalo, a to zlo se tako često zna dogoditi upravo zloupotrebom takvih sredstava unutar same obitelji. Ne želim, brate i sestro, ovaj sveti čin nikome obezvrijediti, nego iskreno potaknuti kao svećenik i župnik na vrijednosti koje nas svakodnevno čekaju. Sinoć, početkom obilježavanja obljetnice ili dana grada, primijetili smo dvije jako lijepe stvari. Prvo, poziv na zajedništvo. Bez obzira na stranačku pripadnost, bez obzira na bilo kakve razlike, nego zajedničku želju da u tom zajedničkom projektu pronalazimo najbolje ideje u kojem bi mi ovdje koji živimo imali razloga, radosti više živjeti i plodno raditi. I druga gesta koja me još više konkretno dirnula u srce je primijetiti ozarena lica naših školaraca, bilo osnovne, bilo srednje škole, koji su dobivali priznanja za svoja dostignuća i na taj način pokazali na svoj način kako se ova domovina brani i obnavlja sa svim vrijednostima kojima isto tako treba iskati poštovanje. A ono što pogotovo što me dirnulo, iako osobno gospođu nisam ili gospodičnu upoznao, primijetiti da iz našeg malog kraja potječu i veliki znanstvenici koji mogu svojim otkrićima pomoći i u potrebama čitavog svijeta. Upravo na taj način postajemo svjesniji vrijednosti koje nam Gospodin obilno daje, a ta vrijednost se najbolje čuva u zajedništvu, međusobnom razumijevanju i iznad svega strpljenja. Upravo u tom smjeru želim da i ova sveta misa ide, da ova misna žrtva koju prinosimo Gospodinu bude zalog ili jedno obećanje po kojem će svatko od nas, svatko na svoj način, braniti, obraniti i izgrađivati svoju domovinu. Tako neka bude. Amen.